Promišljatost je moja najdraža skac vrijednost, a ovdje sam je naučila živjeti kada sam kuhala gulaš za 60 osoba i zaboravila kupiti sol. Osim snalaženja u nepredviđenim situacijama, ovdje sam naučila da znam dobro voditi grupu ljudi i davati jasne upute. Petra, kao i ostali volonteri u SKAC-u, mogu uz našu stručnu pomoć i podršku jačati svoje snage. A posebnost naše udruge je u tome što im pružamo povjerenje da u konkretnim programima pomažu nam u osmišljavanju i provođenju njih. I na taj način oni se uče se odgovornosti preuzimanja za sebe, za druge, za svoju zajednicu. I time su one mlade formirane osobe na svojem fakultetu, na svojem radnom mjestu ili u svojem studentskom domu. Moja želja je da SKAC raste, da se razvija i da što više mladih ima istu priliku koju sam imala i ja.